Glava 15. Breme Moabu. Da obnoć se raskopa Ar Moabski i propade. Da obnoć se raskopa Kir Moabski i propade. Otide u dom i u Dibon na visine da plače. Moab će ridati za Nebonom i za Medabom. Sve će mu glave biti čelave, svaka brada oskubena. Po ulicama će njegovim pripasivati kostrijet, na krovovima njegovim i na ulicama njegovim sve će ridati suze lijući. I vika će Hezebon i Eleala, do jaze čuče im se glas. I vojnici će Moabski vikati, duša će se u svakome uzmučiti. Srce moje vapije za Moabom, bjegunci njegovi pobjegoše čak do Segora, kao junica trečakinja. Jer će se ići uz brdo Lujicko plačući i putem Oronaimskim razliega će se jauk jer će nestati voda nemrimskih, jer će posahnuti bilje, nestaće trave, zeleni neće biti. I zato što su ostavljali i što su čuvali, odnijeće se na potok arapski. Jer će vika ići oko međa moapskih, do galima jauk njihov i do berelima jauk njihov. Jer će se voda dibonska napuniti krvi. I još ću dometnuti dibonu na bjegunce Moapske i na ostatak zemaljski poslaču lavove.